Večeras predstavljamo novoizabranu predsjednicu Republike Hrvatske. Iznimna mi je čast predstaviti vam gospođu Kolindu Grabar-Kitarović. Hvala vam lijepa što ste odvojili vrijeme za program televizije Bosne i Hercegovine i TV serijal Intervju 20. Hvala vama, iznimna mi je čast i evo srdačan pozdrav svim gledateljima. Mislite da trebaju napraviti taj hrabri korak priznanja Kosova? Znam koliko je, evo velim i sama sam sudjelovala u tom procesu donošenja i odluka i pregovora, započinjanja pregovora. Imali smo i mi vrlo teške procese u Hrvatskoj. Sjećate se kad je puno hrvatskih građana govorilo ili Gotovina ili Europska unija. Naposljetku je sve ispalo dobro. Evo, Gotovina je, hvala Bogu, danas kod kuće. Sve je to riješeno i zato bih htjela da i Srbija isto tako se suoči jednostavno s tom realnošću i da se to riješi. Da se pod patronatom Europske unije dogovore i riješe ti odnosi, da se jednostavno prizna realnost. Mislim da je to u interesu srpskog naroda. Mislim da je mjesto Srbije u Europskoj uniji. Ja znam da oni imaju i posebno prijateljstvo i posebne odnose s Ruskom federacijom, što je u redu.